Hej, dobar dan svima, hvala vam što ste došli. Danas na ovoj preskonferenciji nećemo zapravo ponavljati sve detalje što se dogodilo, svi znaju što se dogodilo i za koliko je oštećena INA, međutim želimo otvoriti neka nova pitanja koja zapravo mogu ukazivati na to da se u slučaju ove, kako se već sada naziva, pljačke stoljeća, zapravo nalazi samo vrh sante oštećivanja, dugogodišnjeg oštećivanja ne samo INE, nego i izravno državnog proračuna. I to šteta za koje je moguće da su znali i oni u upravi INE i oni u nadzornom odboru, ali moguće da i ljudi koji su participirali ili participiraju u vladama Republike Hrvatske. Dakle, mi znamo da je iznos koji je ukraden, približan nekakva prosječna mjesečna računa za struju jednog prosječnog hrvatskog kućanstva. Znači svakog kućanstva u Hrvatskoj, svakog, 1.400.000 kućanstava. Isto tako znamo da je premijer izjavio da je zgrožen da se ova pljačka mogla dogoditi, kao da on ne bi imao ništa sa činjenicom ko su ljudi koji su trebali takvu pljačku spriječiti. Ponovit ću samo, ako to u javnosti nije možda do kraja jasno, vlada je ta koja predlaže članove uprave INE ispred hrvatske strane. Isto tako, vlada je ta koja imenuje hrvatske članove u nadzorni odbor. Također, ako ste primijetili, premijer je na pitanje šta je bilo sa HERA-om, kako je moguće uopće da je HERA izdala dozvolu za obavljanje djelatnosti trgovine plinom OMS-u, rekao je da je razgovarao sa HERA-om i da su mu objasnili da je zakon takav, i da je to ta dozvola izdana po zakonu. Prvo, tu želim naglasiti da je dosta jasno velikoj većini, možda nije nekima, da zakone, jel, predlaže vlada koja je on na čelu, a usvaja njegova većina u Hrvatskom saboru. Dakle, ako postoji problem sa zakonom, to je također odgovornost ove vlade. Međutim, to čak nije u potpunosti točno. Jer kada pogledate pravilnik HERA-e koji je vrijedio u to vrijeme, oko toga koji su uvjeti za dobivanje dozvole, tada ćete vidjeti da između ostalog tamo stoji da je bilo nužno imati dokaze tehničke kvalificiranosti za koje zaista sumnjamo da su bili na onoj razini koje se traže tim propisom. Također, tražio se trogodišnji razvojni investicijski plan za obavljanje energetske djelatnosti, dokazi stručne osposobljenosti, popis radnika zaposlenoj u toj energetskoj djelatnosti, popis radnika, organizacijska šema za tvrtku, pazite, govorimo o firmi koja je imala jednog poluzaposlenog, jer mu je prosječna neto plaća bila 1400 kuna, znači nije bio niti na puno radno vrijeme. Dakle, sve to, važeći ugovori s drugim pravnim subjektima koji imaju utjecaj na stručnost poslova, sve se to tražilo i nas zanima kako je moguće da je tvrtka sa jednim poluzaposlenim mogla zadovoljiti te uvjete. I tražimo da se to ispita. I smatramo da je to isto odgovornost vlade, jer tko imenuje, odnosno predlaže, a onda Sabor izglasava predsjednika upravnog vijeća HERA-e i članove HERA-e? Vlada Republike Hrvatske na čelu sa Andrejem Plenkovićem. Dakle, politička odgovornost postoji na toliko razina da ono što slušamo u medijima, kao mi nemamo ništa s tim, je zbilja uvreda, ja bih rekla, svim građanima Republike Hrvatske. Ali to, nažalost, nije sve. Ono što smo poslali kao zastupnička pitanja i ono što ćemo inzistirati u narednim danima da se otvori i da se daju podaci je sljedeće. Zanima nas po kojoj
prosječnoj tržišnoj cijeni je Ministarstvo financija obračunavalo koncesijsku naknadu za plin koji je INA proizvodila i izvozila 2021. godine. Te podatke još uvijek nemamo. Zašto je to bitno? Vidite, ako postoji više fiksnih ugovora, poput ovog, gdje se ispod tržišne cijene prodavao plin, onda nije samo oštećena INA, nego je izravno oštećena i Republika Hrvatska, koja na tu prosječnu tržišnu cijenu obračunava iznos koncesijske naknade. I sad, ako vam je prosječna tržišna cijena 20 eura, onda tih do 15% koliko mi uzmemo koncesijske naknade je daleko manje nego kad to obračunate na 200 eura, jel tako? Sad zamislite, s obzirom na količine plina koje su bile, a to je 17% ukupne proizvodnje, godišnje proizvodnje INA-e, sad zamislite koliko je zapravo novaca izgubljeno za državni proračun. Koliko je izravno oštećen državni proračun, država i svi građani Republike Hrvatske. Samo na koncesijskim naknadama. Taj podatak nemamo nigdje. I nitko to ne spominje. I ono što me zanima, hoće li Vlada Republike Hrvatske pokrenuti spor protiv INA-e za naknadu štete? Jer ima pravo na naknadu štete. Ako je naplatila manje koncesijske naknade zbog ovakvih fiksnih ugovora. Isto tako, tražimo i tražit ćemo da se promijeni zakon o eksploataciji ugljikovodika. Tim zakonom, pretpostavljam da znate, da su se uvela mogućnost takozvanih, umjesto koncesijskih ugovora, product sharing agreementa, to su vam ugovori sa onima koji eksploatiraju plin, naftu, primjerice INA, koji omogućuju i podjelu produkta. Znači, ako proizvedeš toliko i toliko plina, toliko je od države kao vlasnika. Ja? Nas zanima na koliko ugovora se primjenjuju takve odredbe i primjenjuju li se uopće i je li u ugovoru s MOL-om o prodaji INA-e na bilo koji način zagarantirano MOL-u da se takve odredbe neće primjenjivati na njih. Jer ako jest, onda je država oštećena za daleko više nula nego u ovom slučaju. Želimo, dakle, da Vlada Republike Hrvatske da javnosti tu informaciju. Također, tražimo da se donesu nove uredbe o koncesijskim naknadama i ugovornim naknadama za eksploataciju ugljikovodika, jer Hrvatska vam ima, ako ne najniže, onda sigurno među ono, 10 najnižih zemalja u pogledu koncesijskih naknada, iznosa, prosjeka koji uzima. Dakle, nejasno je zašto na naša rudna bogatstva, kao i na vodu, upravo Hrvatska ima najniže ugovorne i koncesijske naknade. To je nešto što bi trebalo također pitati premijera i to je nešto što bi također trebalo pogledati koliko je hrvatski proračun i hrvatski građani jesu svih ovih godina oštećeni. I kažem ponovno, puno više nula od ove koje se radi u ovoj aferi. Međutim, ono što smatramo da je u cijeloj ovoj priči oko INA-e, jedan od najvećih problema, govorili smo o tome već u Saboru, a to je pitanje izvoza nafte. Smatramo da afera sa 1 milijardom u plinu, kada bi se pogledao izvoz nafte, bi mogla postati daleko, daleko veća afera i za INA-u i za vladu. Zašto? Dakle, tražili smo da se daju podaci o kvaliteti količinama izvezene nafte u Mađarsku i prosječnu cijenu po barelu, te da se napravi procjena gubitaka, odnosno procjena financijske štete za državu zbog manje izvozne cijene na temelju koje se izračunava koncesijska naknada, ali isto tako zbog gubitaka koje eventualno imamo jer uvozimo naravno onda skupe derivate. Dakle, Hrvatska izvozi u Mađarsku naftu, izgleda, to je pitanje,
kategoriziranu kao brand, u brand kategoriji. Međutim, prema mnogim stručnjacima i analizama, naša nafta je više kategorije, dakle ona je sličnija toj azerskoj light nafti, koja ima puno manje sumpora i samim time ona je skuplja na tržištu jer traži manje investicije kod njezine prerade. Ako je tome tako, mi tražimo dakle od vlade da nam da podatke koja je razlika u cijeni, koliko je INA izgubila na takvom izvozu, ali isto tako koji je onda posljedično gubitak državnog proračuna na koncesijskim naknadama. Znači, mi kada govorimo o ovome, više nismo u rangu da govorimo o nikakvim milionima gubitaka. Mi govorimo o milijardama. Posebno kada uzmemo u obzir period od zadnjih nekoliko godina. Isto tako, na razini Sabora ćemo tražiti i dat ćemo prijedlog zaključka da se proglasi energetska kriza i da se zbog energetske krize zaustavi izvoz domaćih ugljikovodika i da se napravi konkretan plan zelene transformacije koji će imati ciljane godine po sektorima. Izlazimo iz ugljena tad, izlazimo iz nafte tad, izlazimo iz plina tad. A do tada, moramo imati sve poluge upravljanja energetskim sektorom. To uključuje i INU. Dakle, kada govorimo o polugama, osim zadržavanja HEP-a, vidjeli ste da su u javnosti već davali su prijedlozi kako dobiti poluge upravljanja INOM. Smatramo da bi zaista vlada trebala usvojiti prijedlog, otkupiti 6% onih dionica koje se nalaze kod institucionalnih i privatnih investitora. Na kraju krajeva jedan značajan dio toga, 4% vam drže naši mirovinski fondovi, jel? I da bi trebala vratiti poluge upravljanja INOM. Jer na ovaj način se dalje više ne može nastaviti, to je sam premijer priznao, da ovako se upravljati INOM dalje ne može. Dakle, tražit ćemo da se INA vrati, da se dobije većina udjela u INI i da se na isti način onda oformi i novo upravljanje INOM koje će služiti energetskim interesima Republike Hrvatske, a ne Mađarske. Pored toga, dakle, kad govorimo o energetskoj krizi, jedan važan dio tog paketa koji ćemo tražiti, osim dakle za dobivanje poluga u INI, jest i drugačija regulacija tržišta. Drugačija regulacija tržišta će značiti da se sva proizvodnja, distribucija i trgovina energentima mora vratiti pod javnu kontrolu i vlasništvo. Da tražimo da se osigura da tvrtke s 20.000 kuna na računu ne mogu ulaziti u trgovinu ugljikovodicima, već da moraju imati puno značajnija sredstva kao osiguranje. Također, da želimo osigurati da svi javni opskrbljivači plinom ne dolaze u poziciju da preuzimaju sav rizik poslovanja sada na sebe kada su privatnici odustali od tržišta, odnosno kada se povlače jer im se više ne isplati. Znači, mi smo u Hrvatskoj doslovno omogućili ljudi to da privatnici mogu biti opskrbljivači na tržištu i dok se njima isplati, dakle, dok je garantirana cijena za kućanstva veća od one na tržištu, oni ubiru profit. Ali smo im omogućili da kad im se to više ne isplati, oni kažu mi više nećemo opskrbljivati i da pustimo javnim opskrbljivačima da sav rizik poslovanja, uključujući gubitke, pređe na njih. I to se upravo sada događa. Upravo sada svi javni opskrbljivači će morati progutati taj rizik i te ogromne gubitke koje su nastale na tržištu, a privatnici su ovdje dok se ubire vrhnje i mislimo dakle da i to u samom zakonu treba promijeniti. S obzirom da zbog energetske krize jesu najugroženija kućanstva, u samom zaključku predložit ćemo i to da se krene u puno masovnije zapravo investicije za kućanstva, to i to u kombinaciji solara i toplinskih pumpi, pri čemu najjednostavniji, najbrži način solarizacije Hrvatske bi bio taj da HEP
uloži u solarne kućne energane koje postavlja ljudima na krovove, a koje se isplaćuju kroz račune HEP-u narednih 7 godina koliko je potrebno da se kućne energane isplate, pri čemu HEP može garantirati da će cijena struje biti nešto niža od one tržišne tih 7 godina dok je u otplati i nakon što se otplati ljudi imaju energanu i imaju struju koju mogu birati da li koriste za svoje potrebe ili ju dalje prodaju HEP-u. To je najbrži način, najjednostavniji i ne traži od ljudi nikakve velike investicije odmah, nego kroz račune zapravo otplate solarnu energanu. Također ćemo tražiti da Fond za energetsku učinkovitost omogući subvencioniranje, ovisno o ekonomskoj snazi kućanstva, od 100% do 20% subvencija, ovisno o tome koliko je neko u riziku od energetskog siromaštva, za nabavu toplinskih pumpi. Kada bismo mi sredstva koja imamo u Fondu za energetsku učinkovitost, koja su na godišnjoj razini veće od 2 milijarde kuna, usmjerili sada na tu građansku energetiku, mi bi mogli kroz 5 do 7 godina zaista imati velik dio kućanstava koji je energetski neovisan i samoodrživ. Znači, to nije nedostižno, ne govorimo o nekakvim novcima koje nemamo, ne govorimo čak niti o EU fondovima. Govorimo o novcima koje Fond za energetsku učinkovitost ima. Na svom računu svake godine. Dakle, to su ukupni neki zahtjevi koje imamo trenutno, sada, u ovom trenutku se mogu izvesti, mogu se napraviti u naredna 2-3 tjedna, dakle, može se promijeniti zakon i regulirati bolje tržište, može se, dakle, krenuti u otkup dionica INE, može se ispitati kolika je šteta za državu zbog izvoza nafte i plina po cijenama nižim od tržišnih, može se ići naplatiti ta šteta i vratiti te novce u državni proračun i može se odrediti da se zabranjuje ili ograničava prodaja, dakle, ugljikovodika koji se proizvedu u Republici Hrvatskoj, dakle, i nafte i plina, iz razloga što je energetska kriza. To rade i druge zemlje, to ste vidjeli. Samo Hrvatska se još uvijek pretvara da je business as usual. Ali nije business as usual i ova energetska kriza u kojoj smo mi sada neće biti samo ove zime. Zato mjere koje poduzimamo ne smiju biti na 2-3 mjeseca. Ona će trajati. Čak i ako bude na neko vrijeme bolje, opet nikada se više nećemo vratiti na one cijene fosilaca koji su bili 2019. 2020. godine. To se neće više događati. Zato se na ovaj način moramo zaštititi i moramo ozbiljnije krenuti u zelenu transformaciju. Apeliram na sve vas, također iskoristila bi ovu priliku, da apeliram na vas da zaista pitate pitanja oko toga po kojoj cijeni se prodaje nafta i izvozi nafta. Da pitate koja je šteta za državu nastala svih ovih godina zbog manjih koncesijskih naknada. I da se pita koje količine nafte su izvezene u zadnjih godinu dana, mada se znalo da dolazi energetska kriza. Dakle, kad su već postojali svi pokazatelji. I zašto se izvozila. Ja? Ok, može, ako imate pitanja...